Dakle, parole dilimo na tri grupe. Prva je živija, kao na primjer živija socijalizam, samoupravljanje, drug Tito i bratstvo i jedinstvo. Druga je doli, na primjer doli kapitalizam, buržoazija, nacionalizam i sl. Treća je smrt, na primjer smrt fašizmu. Grupa koja će to pisat mora dobro pazit da se ne zajebe, da ne pomiša ono gori doli.